Dobar dan, ja sam Mate Kosar i ovom videu pokazat ću vam kako možemo izračunati volumen kao površinu ispod grafa krivulje, odnosno kako možemo izračunati volumen uz pomoć određenog integrala određene funkcije. Ta funkcija će nam biti poprečni presjek određenog geometrijskog tijela. Pogledajte ovdje, zamislite da imamo nekakvo geometrijsko tijelo, neki oblik koji ima fiksan poprečni presjek i to ova baza ovdje. Tada će volumen tog tijela biti površina baze puta njegova visina, kao što ovdje piše. I možemo nekako zaključiti da će tako biti i uvijek kada nam je poprečni presjek fiksan. Dakle, kad je površina na poprečnog presjeka na bilo kojoj visini, za ovo tijelo je jednako površini baze. Mogu to ovdje ovako nacrtati. Tako da ovu visinu ovdje koju sam označio sa osi z, visina ovog tijela ide od 0 do h, da je stavimo ovdje na ovu horizontalnu os, ovdje je sad označeno sa z crveno, imamo od 0 do h. A površinu poprečnog presjeka na svakoj od visina, ovdje je to konstanta koja odgovara površini baze b, da nanesemo ovdje kao konstantu, kao funkciju koja je konstanta, ovdje b na y osi. I onda dakle, ovdje je pisalo b puta h je volumen, a ovdje vidim da je površina ispod grafa, ovdje zeleno označeno, također b visina puta h. S obzirom da ovdje imam b puta h volumen, a ovdje b puta h također, onda ova ovdje površina također odgovara iznosu ovog volumena. To ne znači da je površina isto što je volumen, nego kad izračunate volumen, taj broj koji se ovdje dobije, s obzirom da se tako računao, je isti kao ovaj broj koji se ovdje dobije kao ova površina ispod ovog grafa krivulje, zato što se oba dvoje računaju na isti način, b puta h. Ovdje površina ispod grafa krivulje je naravno određeni integral, ali ovo je tu trivialno s obzirom da je površina svakog poprečnog presjeka jednaka b. Pa kada je ovdje površina konstanta b, onda možete taj b izlučiti s prijeda i imate integral od 0 do h od dz. Dakle, efektivno rješavat ćete to s pomoću Leibnizove formule. Integral od dz je z, u z uvrštavate h je 0, h minus 0 je h, dobijete b puta h. Dobro, znači sve je jasno kada imamo poprečni presjek koji je konstantan ili kada je poprečni presjek konstantne površine. I onda pitanje koje se nameće je sljedeće. Ako smo u slučaju kad smo imali fiksnu površinu poprečnog presjeka, mogli izračunati volumen kao površinu ispod ove krivulje koja određuje taj fiksni poprečni presjek, odnosno kao ovaj integral poprečnog presjeka od 0 do h, da li i sada, kad imamo varijabilni poprečni presjek, nešto ovakvo, i kada taj poprečni presjek, površinu tog poprečnog presjeka nanesemo na graf ovdje gore, da li i sada volumen odgovara površini ispod grafa ove krivulje, odnosno ovom integralu od 0 do h, p od z, dz. A sad ćemo iskoristiti definiciju integrala preko Darboevih suma, odnosno gornjeg i donjeg Darboevog integrala. Ja ću uzeti jednu raspodjelu ovog segmenta od 0 do h. I ta raspodjela mi zadaje gornju Darboevu sumu koju sam ovdje označio kao ovu zelenu površinu. Pogledajte, ovdje su supremum i u ovom slučaju maksimum i funkcije na svakom od odabranih podsegmenata. Ono što mi je jasno iz definicije određenog integrala je da je ova gore Darboevova suma veća od određenog integrala. I sad ću iskoristiti jednu činjenicu koja mi je iz realnog svijeta očigledna, a ovdje ću je unesti kao aksijom, dakle nešto što mogu iskoristiti sad da pokažem ono što mi treba za volumene. A to je ovo tu. Očekujem da ako imam veći poprečni presjek na cijelom jednom dijelu ovog cilindra, na primjer, ili nekog drugog tijela, da će mi onda i volumen biti veći. Ako imam manje poprečne presjeke, da će mi volumen biti manji. I to ću iskoristiti ovdje baš na ovoj slici. Pogledajte, kad uzmem gornju Darboevu sumu za ovu raspodjelu, onda efektivno na svakom dijelu imam uzet ovaj zeleni
veću površinu poprečnog presjeka od ovog plavog. Ovo plavo je poprečni presjek koji mi zadaje volumen. Dakle, volumen koji je zadan poprečnim presjecima koji su zeleni je veći od ovog volumena plavog kojeg mi tražimo. A s obzirom da su površine ovih poprečnih presjeka zelenih konstantne na svakom ovom segmentu raspodjele, onda mogu računati, znači ovdje, pogledajte, računam x1 minus x0 puta ova ovdje visina zelena na prvom podsegmentu. I to je ono što će biti gornja darbova suma. Dakle, volumen zelenog objekta koji ima veće podpresjeke odgovara ovoj gornjoj darbovoj sumi. Stoga mi uvijek ova gornja darbova suma veća od traženog volumena ovog ovdje nepravilnog oblika. Ja ću to ovdje ovako napisati, dakle za svaku raspodjelu imam volumen traženog nepravilnog oblika manji od ove gornje darbove sume koja je zadana poprečnim presjecima i razdiobom. A isto sam tako mogu gledati donje darbove sume i dobiti da mi je donja darbova suma zadana ovom ovdje funkcijom p i bilo kojom raspodjelom manja od traženog volumena ovog ovdje tijela sa varijabilnim poprečnim presjekom. No, ako postoji određeni integral, onda kako profiljujem raspodjelu, ove ovdje donje i gornje darbove sume su sve bliže jedne drugima i na neki način mogu razmišljati kao da konvergiraju ka određenom integralu. Dakle, kako profiljujem raspodjelu, ove dvije stvari su sve bliže i konvergiraju u određenom integralu. Dakle, s obzirom da konvergiraju u određenom integralu, a ovaj volumen je ovdje u sendviču te dvije veličine koje su sve bliže i bliže jedna drugoj, za bilo koju udaljenost mogu dobiti raspodjelu, tako da mi ova gornja i donja darbova suma budu dovoljno blizu, zaključujem da određeni integral od 0 do h, p od z dz, je upravo jednak ovom volumenu. Dakle, na neki način koristim jedan sendvič i kao da u taj sendvič stavljam taj volumen i zaključujem da je volumen baš jednak ovom određenom integralu. Pokazat ću vam sad kako to iskoristiti na jednom primjeru. Kako možemo izračunati zapremninu brodskog trupa, odnosno volumen brodskog trupa? Evo pogledajte ovdje ovu skicu, ovdje vidite nekakvu shemu tog brodskog trupa, i vidite kako su ti poprečni presjeci istaknuti kao takozvana brodska rebra, odnosno linije brodske. U ovom ovdje prvom prednjem planu, to je plan brodskih rebara. Evo ovdje ću ja to izdvojiti u drugoj skici. Pogledajte, ovdje iz svake ove skice mogu na neki način očitati površinu poprečnog presjeka na odgovarajućem mjestu. Dakle, ova linija recimo 0, mi daje poprečni presjek za, na primjer, x je jednako 0. Ova linija jedna polovina, taj poprečni presjek za x je jednako jedna polovina. I tako dalje, i tako dalje. Evo ja ću to sad unijeti u tablicu, recimo da sam očitao ovu diskretizaciju. Unijet ću to u tablicu, evo recimo ovdje, takva tablica. Vidite, sad imam graf sa poprečnim presjekom ovo plavo. Ja sam napravio diskretizaciju u 0, 1 četvrtina, 1 polovina, 1, 1,5, 2 i tako dalje. To su mi sve one brodske linije koje imate ovdje dolje istaknuto u opisu, odnosno iznad komentara. Možete kliknuti pa preuzeti taj dokument. Možete pogledati, znači, ta brodska rebra. Ja sam ovdje očitao, na primjer, uz pomoć trapezne ili Simpsonove formule, površinu tih poprečnih presjeka. Evo, znači na 0, ja sam očitao površinu 6,8, na jednoj četvrtini 13,7, na jednoj polovini 21,1 i tako dalje i tako dalje. E sad, umjesto da ovdje pišem na ploču, meni je to lakše staviti u tablicu. Ja sam doista dolje u opisu stavio tablicu gdje imate na neki način očitane te brodske presjeke, ali očitajte vi to za sebe, nisam ja baš bio nešto, to sam ja onako otprilike očitao, čisto da imate primjer. I sad pogledajte,
Znači ja imam ovu funkciju, površina ispod ove funkcije poprečnog presjeka, odnosno integral ove funkcije poprečnog presjeka od 0 recimo do 10 mi odgovara zapremnini tog brodskog trupa. I ja ću tu zapremninu onda procijeniti uz pomoć neke formule za numeričku integraciju, na primjer Simpsonova formula. I uzet ću ovdje ove prve tri vrijednosti, ovdje mi je udaljenost cijelog segmenta, duljina cijelog segmenta je jedna polovina, i dakle uvrstit ću u Simpsonovu formulu. Evo, pogledajte, dakle, Simpsonova formula glasi ta širina je jedna polovina kroz 6, uzmem prvu vrijednost, plus 4 puta druga vrijednost i plus treća vrijednost. I time sam dobio procjenu zapremnine između ovog presjeka 0 i 1 polovina. Zatim, to isto radim ovdje. Pazite, ovdje je sad drugačija udaljenost između ovih diskretizacijskih točaka. Ovdje gore je bila svakih 1/4, smo imali očitanu vrijednost funkcije površine poprečnog presjeka. Sad imam svakih 1/2. U širina ovog segmenta je sad 1. Pa ću pisati, na primjer, ovdje, pogledajte, S2 je jednako, sad je to 1 kroz 6. Onda opet stavljam prvu vrijednost 21,1 plus 4 puta druga vrijednost 35,3 i plus ova posljednja vrijednost u ovom dijelu, znači 48. I tako dalje bi onda radio ovdje u svakom sljedećem podsegmentu. Ne bi dobio baš točnu površinu, ali dobio bi vrlo dobru procjenu ove površine ispod grafa krivulje, a to bi mi onda bio zapravo zapremnina ovog cijelog brodskog trupa. Dakle, sve skupa na kraju, ovdje kad zbrojim, imam približno volumen, odnosno zapremninu tog brodskog trupa. Evo toliko u ovom videu. Nadam se da vam se sviđa, nadam se da možete nešto korisno naučiti, nešto korisno iz prakse. I ja se nadam da se uskoro vidimo ponovno. Pozdrav!